Koliko danas stvarno treba samcu za normalan život u Njemačkoj? Ne po statistikama, idealnim primjerima s interneta, nego u stvarnosti. Naravno, niste živite li u Minhenu, Dortmundu ili Leipzigu. Ali kada se zbroje stanarina, režije, hrana, prijevoz i svi oni troškovi koje ljudi često podcijene prije dolaska, brojke znaju iznenaditi čak i one koji u Njemačkoj žive godinama. Kad netko iz Hrvatske, Bosne, Srbije prvi put čuje da se u Njemačkoj može zaraditi između 2500 i 3000 eura neto, to uglavnom zvuči kao ozbiljan novac. I realno u usporedbi s većinom plaća na Balkanu, to jeste ozbiljan novac. Problem je što Njemačka nije zemlja u kojoj je dovoljno samo gledati koliko zarađujete. Mnogo je važnije koliko vam ostane nakon što platite osnovni život. Upravo tu samci najčešće osjete razliku. Jer kad živite sami, nema dijeljenja stanarine, nema dijeljenja režija, interneta, namještaja, kuhinje, automobila i svih onih sitnih troškova koje na kraju mjeseca više nisu sitni. Zato ćemo danas proći kroz realne troškove života samca u Njemačkoj 2026. godine. Pokušat ćemo odgovoriti na pitanje koje mnogi postavljaju tek nakon nekoliko mjeseci života ovdje. Gdje zapravo ode ta njemačka plaća? I nema boljeg mjesta za početak od stanovanja. Stanarina je daleko najveći trošak za većinu ljudi u Njemačkoj i upravo ona određuje hoće li netko živjeti opušteno ili stalno imati osjećaj da je pod pritiskom. U manjim gradovima i dalje se može pronaći pristojan jednosoban stan za 600 do 750 eura. Toplo. Ali čim se približite većim gradovima, računica se potpuno mijenja. U Minhenu, Frankfurtu, Hamburgu ili Stuttgartu mali stan vrlo lako prelazi 1000 ili 1200 eura mjesečno. U Minhenu često i više. I tu govorimo o običnom jednosobnom stanu, ne o luksuzu. Tu mnogi prvi put shvate da visoka njemačka plaća ne znači automatski i lagodan život. Ako netko ima 2700 eura neto, samo za stan daje polovicu tog iznosa, ostatak mjeseca izgleda potpuno drugačije nego što je zamišljao prije dolaska. Sve ovo što vam govorim uzmite sa dozom rezerve. Pokušavam da nađem neku sredinu, ne mogu da udovoljim svima po računicama, ali kao nekakav okvir, na vama je da to prihvatite ili ne. Posebnost je to što stanarina nije jedini trošak vezan uz stan. U Njemačkoj postoji cijeli sustav dodatnih troškova koji se često podcijene. Nebenkosten, odnosno režije. U početku mnogima djeluju kao obična formalnost, ali onda na kraju godine dođe ono što se zove Nachzahlung, godišnji obračun potrošnje. Ako ste tijekom godine potrošili više grijanja, vode ili energije nego što je procijenjeno u mjesečnim uplatama, razliku morate doplatiti. Nekad je to 150, nekad 500 eura, a nekad i više. I upravo su energija i grijanje posljednjih godina postali ozbiljna stavka. Cijene struje u Njemačkoj i dalje su među najvišima u Europi, a grijanje je nakon energetske krize mnogim kućanstvima postalo puno skuplje nego prije nekoliko godina. Za samca u manjem stanu realno je očekivati ukupne troškove energije i komunalija između 150 i 250 eura mjesečno. Ovisno o gradu, zgradi i načinu života. Hrana je možda jedino područje gdje je Njemačka još uvijek pozitivna, može pozitivno iznenaditi, ali samo ako se kupuje pametno. Diskonti poput Lidla, Aldija ili Penja i dalje su relativno povoljni. Pa osoba koja kuha kod kuće može proći sa 250 do 350 eura mjesečno. Ali razlika između kuhanja kod kuće i stalnog naručivanja hrane u Njemačkoj je ogromna. Jedna narudžba preko Lieferanda ili Wolta ne izgleda strašno. Ali kada se to pretvori u naviku nekoliko puta tjedno, mjesečni trošak vrlo brzo ode prema nekim drugim granicama od 500 ili 600 eura. Slično i sa kavama, izlascima, restoranima. Kava od 4 ili 5 eura ne djeluje dramatično,
Ali ako svakodnevno sjednete na piće i nekoliko puta tjedno jedete vani, vrlo brzo shvatite koliko male navike dugoročno koštaju. I to je možda najveća razlika između zamišljene i stvarne Njemačke. Ljude često ne uništi jedan veliki račun, nego desetine manjih troškova koje ne primijete dok ne pogledaju stanje računa na kraju mjeseca. Ako i pogledaju, ima onih koji ne gledaju. Prijevoz je posebna priča. Za ljude koji žive u većim gradovima i imaju dobru povezanost s javnim prijevozom, Deutschland Ticket je jedna od najboljih stvari koje Njemačka trenutno nudi. Za 63 eura mjesečno moguće je koristiti regionalne vlakove, autobuse, tramvaje i gradski prijevoz po cijeloj zemlji. Za nekoga ko živi blizu posla i ne treba automobil, to je odlična opcija. Ali čim živite izvan grada ili radite posao do kojeg nije lako doći javnim prijevozom, automobil postaje gotovo nužnost. A tada troškovi rastu puno brže nego što ljudi očekuju. Osiguranje, gorivo, servis, tehnički pregled, porez, parkiranje. Lako zajedno to se dosegne 300-400 eura mjesečno kad se sve rasporedi kroz godinu. Ovdje nismo uračunali ako imate recimo ratu za automobil, ako ste ga kupili na nekakav kredit, financiran pa i leasing nebitno. Zato je priča o jeftinijem životu izvan velikih gradova često kompliciranija nego što izgleda. Stanarina možda jest niža, ali automobil vrlo brzo pojede dobar dio te razlike. Ono što mnogi također ne razumiju prije dolaska u Njemačku jest razlika između bruto i neto plaće. Na papiru bruto iznos često izgleda impresivno, ali njemački sustav socijalnih doprinosa i poreza uzima veliki dio tog novca. Zdravstveno osiguranje, mirovinsko osiguranje, osiguranje za nezaposlenost i osiguranje za njegu automatski se skidaju s bruto plaće. Samac bez djece u poreznoj klasi 1, zato često od bruto plaće od 4,5 tisuće eura na kraju dobije između 2600 i 2900 eura neto, okvirno. Ovisno o saveznoj, o državi, pokrajini, zdravstvenoj blagajni i nekim drugim detaljima. I upravo je porezna klasa jedinica razlog zbog kojeg mnogi samci u Njemačkoj imaju osjećaj da ih sustav financijski kažnjava više nego bračne parove. Jer u Njemačkoj porezne klase igraju veliku ulogu. Samci su gotovo uvijek štojer klase 1, dok bračni parovi kroz druge kombinacije često mogu imati osjetno veći zajednički neto prihod. Zato dvoje ljudi s istom bruto plaćom na kraju mjeseca ne moraju imati isti iznos na računu. I to je jedna od stvari koju mnogi shvate tek nakon prve ili druge plaće u Njemačkoj. Kada se na to doda činjenica da samac sve troškove pokriva sam, ostaje vrlo jasna slika zašto neki ljudi sa naizgled dobrom plaćom nemaju osjećaj financijske sigurnosti kakvu su očekivali. Parovi dijele internet, režije, stanarinu i mnoge druge troškove, a samac sve plaća sam. Zato netko ko živi sam često ima osjetno veće troškove po osobi nego dvoje ljudi koji žive zajedno, čak i ako ukupno troše više. I onda dolaze skriveni troškovi o kojima se rijetko govori prije odlaska. Kaucija za stan često iznosi 2 ili 3 hladne stanarine. Ako unajmljujete stan za 800 eura hladan, lako morate odmah imati spremnih 2000 eura ili više za tu kauciju. Mnogi od tih stanova dolaze potpuno prazni, ponekad čak i bez kuhinje. Namještaj, perilica, krevet, stol, kuhinja. I osnovne stvari vrlo brzo postanu nekoliko tisuća eura troška. Zato ljudi koji dolaze bez financijske rezerve često vrlo brzo upadnu pod pritisak, čak i kada imaju posao. Dolaze i koriste nekakve kolektivne smještaje koje neke firme daju za početak ili trajno, no to nije uvijek neka najveća sreća. Tu ima svega. Sad dolazimo do pitanja koje zapravo zanima većinu ljudi. Može li samac u Njemačkoj danas normalno živjeti i nešto uštedjeti? Odgovor je da, može, ali pod određenim uvjetima. U manjim i srednjim gradovima osoba s neto plaćom između 2,5 i 2800 eura može živjeti sasvim pristojno, pokriti troškove
i ostaviti nešto sa strane. U velikim gradovima, posebno u Minhenu, potpuno ista plaća može značiti da živite korektno, ali bez puno prostora za štednju ili veće neplanirane troškove. I zato je možda najvažnija stvar kod odlaska u Njemačku razumjeti da nije dovoljno pitati kolika je plaća. Puno je važnije pitati kolika je stanarina, koliko košta život u određenom gradu i koliko vam nakon svega stvarno ostane. Jer razlika između mirnog života i stalnog financijskog stresa u Njemačkoj često nije u tome zarađujete li 200 eura više ili manje. Vrlo često je razlika samo u tome gdje živite i koliko plaćate kvadrata. Nemojte da vas ovaj video obeshrabri, to nam nije cilj. Cilj nam je prikazati realno stanje, ali svako sa dobrom voljom, upornošću i nekakvim malo gerilskim taktikama može pronaći svoje mjesto pod suncem u Njemačkoj.